Lijep pozdrav svima, u prethodnom videu objasnio sam koliko je važno donijeti odluku u kojem trenutku će se nešto zaokružiti na dvije ili pet decimala. Video možete pogledati tu na linku i u tom videu sam objasnio kako je moguće da od 1. do 14. siječnja uh, ostatak koji dobijete u trgovinama se razlikuje od trgovine do trgovine. A sad u ovom videu idemo malo više s tom naredbom round i pokazat ćemo kako zapravo mi možemo uštedjeti na neki način ako znamo pametno koristiti naredbu round. Link na ovaj video nađite u opisu videa na youtube i kad kliknete na opis, odvešće vas na ovu stranicu i vidite tu vam se nalazi, vidite tu piše kalkulator euro, vidite ovaj ovdje narančasti gumb, samo kliknite i preuzmite kalkulator. Kad ga otvorite, na radnom listu naredba round, evo, pokazat ću vam na jednom konkretnom primjeru. Vi unosite samo podatku o ova plava polja. Zamislite da, da vi za proizvodnju nekog uređaja trebate nabaviti jako puno nekih sitnih dijelova, recimo će je cijena 16 centi, pa ću ovdje upisati cijenu 0,16. I naručujete recimo 60.000 komada tog proizvoda. I budući da ste naručili puno komada, vaš dobavljač kaže, evo vam popusto 10%. I sad se tu kreca, a gdje, u kojem trenutku se računa taj popust? Vrlo često se popust računa ovako. Prvo se izračuna ukupan iznos bez popusta, znači pomnožim 60.000 kuna sa 16 centi i dobijem, kao što ovdje piše, 9.600 eura i sad ćemo to umanjiti za 10% i platit ćemo 8.640 eura. Ali možemo li mi i na drugi način obračunati popust? Na primjer, da se ne računa popust na ukupnu cijenu, nego na jediničnu. Znači, ako jedan komad košta 16 centi, u tom slučaju, ako primjenimo popus od 10%, mi ćemo dobiti 0,144. Znači, 0,144 eura, to je 14,4 centa, ali mi ono ne postoji 14,4 centa, nema ono cijela 4. Pa mi to možemo zakružiti i reći da je to sada 14 centi. I onda, kad pomnožimo tih 14 centi sa 60.000, pazite, ukupan iznos popustom je 8.400 eura. Razlika ovog i ovog je 240 eura uštede. Odmah oprez ne mora značiti da će uvijek, kako računamo popust na jediničnu cijenu, da ćemo bolje proći nego u prvoj metodi. Na primjer, ako je popust 20%, evo stavit ću, pogledajte, kalkulator će vam izračunati, da ipak, ako ste vi kupac, da je za vas prva metoda povoljnija. Nadam se da vas je ovaj video uvjerio u važnost u kojem trenutku mi zaokružujemo nešto na dvije decimale, jer razlika može biti i veća od 100 eura i hvala što ste gledali i ovaj video.